Ja sam Aklea Neon, putuća glazbenica i čitam epizodu Jedači lotusa. Gospodin Bloom je stranice ponovno savio u čist kvadrat i u njih smjestio sapun smješkajući se. Smiješne usne imaju taj tip, klađenje. To je prava zaraza u posljednje vrijeme. Dostavljači kradu da bi se mogli kladiti za 5 penija. Borba za velikog mekanog purana. Vaš božićni ručak za 3 penija. Jack Fleming pronevjeruje da bi se mogao kockati. Zatim je zbrisao Ameriku, a sada ima hotel. Nikad se ne vraćaju. Egipatska raskoš. Veselo se uputio prema turskom kupatilu. Podsjeća na džamiju, crveno pečene opeke, minareti. Vidim, danas su sportska natjecanja u koleđu. Promatrao je potkovasti plakat iznad ulaza u park koleđa. Biciklist presavijen kao bakalar u loncu. Praški loš plakat. Da su ga barem napravili okruglo poput kotača, zatim žbice, takmičenje, velika glavčina, koleđ. Nešto da privuče pogled. Eno Hornblowera, stoji tamo kod vratareve kućice. Moram s njim biti u dobre. Mogao bi me pustiti unutra besplatno. Kako ste, gospodine Hornbloweru? Kako ste vi, gospodine? Božanstveno vrijeme, zaista. Kad bi život uvijek bio takav. Vrijeme za kriket. Sjediti u krug ispod suncobrana. Jedan servis za drugim. Out. Ovdje ne znaju to igrati. 0:6 vrata. Ipak, kapetan Kaler udarcem uljeva razbio prozor kluba u Kildare Streetu. Njima više odgovara sajmište u Donnybrooku. Koliko je bilo polomljenih glava kad je McCartney stupio u akciju. Val vrućine neće potrajati. Uvijek protječe struja života. Ono za čim u toj struji života tragamo, draže nam je od svega. Uživaj sada u kupelji. Čista kada s vodom, hladni je majl, blagi, mlaki mlaz. Ovo je tijelo moje. Unaprijed je vidio svoje blijedo tijelo, ispruženo u kadi, golo, u utrobi topline, namazano mirisnim, topljivim sapunom, nježno obliveno vodom. Vidio je svoj trup i udove kako ih limunasto žute, valići zapljuskuju nose, podižući ih lagano uvis, pupak, pupoljak mesa. I vidio je kako plove crni zamršeni uvojci njegova busa, dlake što plove u struji oko mlohavoga oca budućih naraštaja, ljeno plutajućeg cvijeta. Sretan Bloomsday, ljudi!